U Primorsko-goranskoj županiji smanjila se nezaposlenost. Za 25% porastao je broj objavljenih radnih mjesta. Veća potražnja i za sezonskim radnicima. Prvi radovi na jednoj od najvećih investicija u nautički turizam u Hrvatskoj, Marini Porto Baroš, kreću na jesen iduće godine. Mladi čuvari okoliša u Parku Mlaka održali natjecanje na temu preživljavanja u prirodi. Robert Valikuća novi je sportski direktor Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka. Sutra na Kvarneru pretežno sunčano uz malu, mjestimice umjerenu na oblaku. Početkom turističke sezone i zapošljavanjem sezonskih radnika, nezaposlenost u Primorsko-goranskoj županiji se smanjila. Trenutno je nezaposleno 8400 osoba. Imamo podatke od 31. svibnja 2021, znači starih, ajmo malo više od tjedan dana, i možemo reći da usporedbi sa travnjem nam je nezaposlenost manja za 9%, a usporedbi sa svibnjem prošle godine za 10%. Potražnja za sezonskim radnicima je ove godine veća nego prošle. U prvih pet mjeseci od ukupnog broja objavljenih oglasa, 24% spada u sektor turizma i ugostiteljstva. Od 1.1. do 31.5. ove godine bilježimo porast objavljenih slobodnih radnih mjesta za 25% u odnosu na 2020. godinu. Najtraženiji sezonski poslovi su kuhari, konobari, sobarice i pomoćni kuhari. Ukupno pri našem zavodu za zapošljavanje su se tražilo 1854 sezonska radnika. Sad kad bi to pretvorili u postotke, kad stavimo recimo kuhare, pomoćne kuhare i kuhinske radnike, na njih nam otpada 25%, a na konobare i pomoćne konobare 20%. Poslodavci i dalje traže sezonske radnike, jer je ove godine zbog korona krize potraga krenula puno kasnije. Nažalost, i ova sezona ovisi o faktorima na koje oni ne mogu utjecati. A to su u prvom redu situacija sa virusom, da li će on broj zaraženih padati u samoj Hrvatskoj i na tržištima iz kojih nam dolaze turisti. Veća potražnja za radnicima iz svih sektora te smanjivanje nezaposlenosti dokazu kako se tržište rada u Primorsko-goranskoj županiji ipak oporavlja od korona krize. U odnosu na svibanj 2020. imamo 42% više osoba u ovom svibnju koji su se odjavili sa zavoda zbog zapošljavanja, što je zaista jedan dosta značajan rast. A taj rast može zaustaviti ponovno samo koronavirus, odnosno novi val pandemije. Nadamo se da se ove sezone to ipak neće dogoditi. Novi standard u nautičkom turizmu, najveća investicija u nautički turizam u Hrvatskoj, nezaobilazna destinacija na nautičkoj karti ovog dijela Mediterana. Sve to bit će buduća riječka marina Porto Baroš. Jesen 2022. je ono kada očekujemo najkasnije da ćemo krenuti sa radovima. A početku radova prethodi priprema projektne dokumentacije, izdavanje lokacijske dozvole, potpisivanje ugovora o koncesiji te ishođenje građevinske dozvole. Pričamo o jednoj marini koja će imati prosječnu dužinu preko 19 metara, što je u odnosu na Rovinjavu, koja je naša zadnja velika investicija, nešto veće, u Rovinju je bilo 17 metara. Znači idemo prema jednoj drugoj vrsti plovila, iako će tu biti i bazen za čarter plovila, odnosno dio bazena za čarter plovila, idemo ipak prema jednoj strukturi plovila koja će biti nešto luksuznija. I dok će u novoosnovanoj tvrtki ACI Gitone ACI biti zadužen za prihvat vozila, Lursen će brinuti o ostalim vezanim poslovima, uključujući i dovođenje megajahti na vez. Ta njemačka tvrtka poznata je kao jedan od najvećih proizvođača velikih jahti na svijetu. Naravno da su i oni uzbuđeni s obzirom na akviziciju koju su imali u Opatiji, da jesu zainteresirani, naravno ne bi ulazili u ovo da ne očekuju puno. Novi koncesionar mora uložiti najmanje 363,7 milijuna u roku od 3 godine od dana sklapanja koncesijskog ugovora. Nautička marina u najvećoj hrvatskoj luci imat će kapacitet od 260 vezova, shopping centar, poslovne prostore, restorane. Biće pravi mamac za nautičare. Niti jedna naša marina, pa niti marina u Rijeci, nije zatvorena za javnost. Prema tome, ovo će biti produžetak grada i nadamo se da će građani Rijeke prihvatiti i rado boraviti u našoj marini. Ljestvica je postavljena visoko i neće se spuštati, stava su u tvrtki ACI Gitone.
Sadržaji koji će se nalaziti u marini oplemenit će ne samo nautičku, već i turističku i kulturnu ponudu grada. Na nama je da ishodujemo svu tu dokumentaciju, da riješimo sve one konzervatorske smjernice s obzirom da je ovo prostor koji je pod konzervatorskom zaštitom. Nadam se 2024. da će biti sezona kad ćemo pričati o otvorenoj marini onaj tu sa drugačijim kadrovima u pozadini. Buduća marina Porto Baroš Rijeku će tako sigurno transformirati u nautičko i lučko središte Jadrana. U Primorsko-goranskoj županiji danas ima 17 novooboljelih od COVID-19, što je 5 slučajeva manje nego jučer, te broj ukupno aktivnih slučajeva iznosi 195. Manji je i broj hospitaliziranih u KBC-u Rijeka, gdje se trenutno liječi 17 pacijenata. Na respiratoru se nalazi jedan pacijent, a dobra je vijest da u KBC-u već 5 dana za redom nije bilo preminulih osoba od COVID-19 bolesti. Kako preživjeti u prirodi? Pitanje je na koji odgovor znaju mladi čuvari okoliša Primorsko-goranske županije. Svoje znanje dobili su priliku predstaviti u Parku Mlaka, gdje je održano tradicionalno natjecanje na temu prehrane nekonvencionalnim izvorima iz prirode. Mi smo iz osnovne škole Ivanke Trohar iz Pužina i radile smo plakat o maslačku. Šta ste pripremile ove košarice? Evo imamo med od maslačka, sok, čaj, osušeni maslačak i još razno. Mi smo uzeli koprivu da nju prezentiramo. Napravili smo plakate gdje smo stavili kako sve u vezi nje, kako se riješiti osipa od nje i napravili smo jedan recept krem juhe. 15 ekipa sa po troje učenika županijskih osnovnih škola na natjecanju su prezentirali stečeno znanje o mogućnosti preživljavanja u prirodi. Koje je vrlo važno da znamo preživjeti u slučajevima elementarnih nepogoda, ekonomske krize, pandemije, ratova i sl. A drugo, da znamo u svakodnevnom životu koristiti i samoniklo jestivo bilje. Zbog epidemioloških razloga ove godine djeca nisu kao obično predstavila gotova jela. To nismo ove godine organizirali, već imaju prezentacije plakata o samoniklom jestivom bilju, imaju prepoznavanje zaštićenih objekata prirode u Primorsko-goranskoj županiji, imaju pisanje recepata, imaju prepoznavanje samoniklog jestivog bilja. A uz glazbu sve je ljepše. Sjetili su se toga i mladi čuvari okoliša iz Moščeničke Drage, koji su na natjecanju sudjelovali po prvi puta. Šta ste sve donijeli? Plakate, neke biljke, sok je učiteljica donijela i sve nešto. Jeste se pripremali za natjecanje? Da. Učiteljica nam je rekla da gledamo u ogledalo, da bolje vježbamo. Na kraju su natjecanja svi sudionici dobili priznanja, a najbolja tri tima diplome i nagrade. Povodom obilježavanja manifestacije Energetski dani, na postamentima na Korzu otvorena izložba Zelena Rijeka. Pa smo onda osmislili izložbu sa 18 plakata gdje će se taksativno navoditi najveći projekti koji jesu u gradu Rijeci vezano za energetsku učinkovitost. Izložba je posvećena brojnim projektima koje grad Rijeka zajedno sa svojim komunalnim i trgovačkim društvima provodi u skladu s energetskom politikom. Provodimo naravno projekte energetske učinkovitosti obnove škola i vrtića, no još je bitnije od toga da su to prepoznali i naši sugrađani i praktički sad više nema neobnovljenog nebodera. Komunalno društvo Autotrolera raspolaže sa 156 autobusa, prosječne starosti 6 godina, a uskoro slijedi potpisivanje ugovora kojim će se nabaviti još 37 novih autobusa, dodaje Filipović. Sukcesivno kako busevi budu pristizali, oni će biti i stavljani u promet i naravno ne samo smanjivati emisiju CO2, nego doprinijeti kvaliteti javnog prevoza. Također na području Rijeke je preko 90% svjetiljki javne rasvjete energetski učinkovito, a to je samo jedna od zanimljivosti koje građani mogu saznati na izložbi.
Sve je spremno za dane Svetog Vida, a koji ove godine, za razliku od protekle, ponovno donose bogat program raznih kulturnih, vjerskih i zabavnih događanja. Dakle, dane Svetog Vida formalno smještamo od 12. do 15. lipnja, iako naravno prateće aktivnosti počinju već i prije. Sva su događanja naravno prilagođena trenutačnoj epidemiološkoj situaciji. Upravo zbog toga većina će se događanja odvijati na otvorenom. Što se tiče cjelokupnog programa, on će sadržavati ove godine 3 koncerta, zatim jednu predstavu za djecu, 2 izložbe, te tradicionalne nastupe koje će se većinom održati na sam dan grada i na blagdan Svetoga Vida. Dani Svetog Vida donose tako predstavu Izgubljena priča Ivica i Marica, nastupe super cover benda i Klapene Vera, prigodne izložbe o Rijeci, ali i vjerska događanja koja uključuju trodnevnicu, svete mise, te ove godine nešto kraću procesiju. Kreće od katedrale Svetoga Vida, sve dolje do trga, do Koblerovog trga, ispod gradske ure, pa preko zapravo dijela Korza, do trga Riječke rezolucije, gdje smo uvijek tradicionalno slavili svetu misu. Posebno je također značajna misa 14. lipnja u 11 sati, kada će biti dodijeljene medalje Svetog Vida zaslužnim vjernicima laicima. Ove godine i jedna posebnost, možemo reći, kao jedna zahvala, priznanje stožerima, civilnim stožerima u ovoj pandemiji, civilnom stožeru županijskom i gradskom i KBC-u Rijeka dodjeljujemo također po medalju Svetoga Vida. Najavljena je i svečana akademija grada Rijeke na kojoj će se dodijeliti javna priznanja i to za čak 13 laureata. Nažalost, više nije s nama pokojni Orlando Rivetti kao dobitnik nagrade grada Rijeke za životno djelo. A posebno nam je drago i veliko zadovoljstvo što će upravo riječki nadbiskup i metropolit monsignor dr. Ivan Devčić biti laureat za životno djelo ove 2021. godine. Po prvi puta u dječjoj kući biti će održan prijem za djecu koja nose ime Svetog Vida, ali zbog epidemioloških razloga ne u punom obimu, već samo za najmlađe, kojih je ove godine 13. Ivan Mance dobio je danas nasljednika. Robert Palikuća novi je menadžer za sport u klubu Srujevice. Kad se Ivan odlučio napraviti taj potez da napusti klub i da se nešto promijeni, klub me kontaktirao da smo promijenili neke ideje i razgovarali intenzivno nekoliko dana i nije mi puno trebalo da napravim taj korak jer on je nekako domovina uvijek vukla nazad. A u domovinu se vratio iz Njemačke. Odrastao sam u Slavoniji, u Orijovcu i za vrijeme rata sam preselio se u Njemačku. Tamo završio školu i igrao u omladinskom pogonu Hanovera. Preselio se u Ameriku, studirao u Los Angelesu. Nastavio neki taj put u Njemačkoj nazad. Mislim da su mi zadnje dva kluba za koje sam igrao su bili San Paolo i Fortuna. Nakon karijere na Travnjacima preselio se u urede Fortune iz Dizeldorfa te Nimberga. Na Rujevici će na vratima njegova ureda stajati generalni menadžer za sport. Ideja uprave kluba je da sa nekim mojim idejama i mojim iskustvima iz Njemačke nastavimo ovaj uspješni put Rijeke zadnjih 10 godina, možda s mojim inputom nešto dodamo klubu, neke nove stvari, a generalni menadžer za sport znači da ne govorimo samo o uspješu prvog tima, već strukturalno cijeli klub u sportskom segmentu, akademija, profesionalni pogon, scouting i sve te stvari koje su važne da jedan klub dalje napreduje. Novom menadžeru bit će ipak i malo lakše jer poznaje grad i ljude koji u klubu rade. Rijeka je uvijek za mene na tim nekim scouting turnejama bila fantastična destinacija zato što je stadion stvarno preljep i atmosfera je bila uvijek jako dobra, ljudi gostoprimivi i nogomet je uvijek bio dobar kad sam ovdje bio. Pa nek tako i ostane, a novi klubski djelatnik nema puno vremena. Treba složiti momčad jer pripreme za novu sezonu počinju za manje od tjedan dana. Na bazenu Kantrida kao u stara normalna vremena. Žamor, zviždaljka i nekoliko različitih jezika. Hrvatski, engleski, mađarski.
Uz riječke plivače na bazenu trenira i peteročlana mađarska reprezentacija predvođena trenerom Ivanom Petrovim. Mislim da ne moram puno objašnjavati, samo pogledajte, ovo je najljepši bazen na svijetu, u Europi sigurno. Kada smo dobili poziv, naravno da smo se odazvali. Među mađarskim plivačima koji su ostvarili normu za Tokio je i Sebastian Szabo, 25-godišnji srpski plivač hrvatsko-mađarskih korijena. Tokio mu je prva olimpijada. Tako da ja još nisam osjetio taj olimpijski duh. Svi kažu da neće biti kako je prebilo, bit će to dosta rigoroznije zbog virusa. Nadam se da će biti bezbedno i to je u suštini naše, samo da se takmičimo i da plivamo, vidjet ćemo za organizatore. Mađarskoj reprezentaciji Sebastian se priključio prije 3 godine. Ima olimpijsku normu za 2 discipline, 100 slobodno i 100 delfin. Nada se barem jednom finalu, a velika očekivanja su od cijele reprezentacije. Olimpijada je posebno takmičenje, tamo je svjetski vrh i svi su spremni i trema je tu i fokus veliki, tako da nadam se da ćemo se vratiti sa par medalja, ali svakako da se očekuje da Mađarska bude među boljim reprezentacijama u plivanju. Prvo se nadam da će se održati olimpijada. Još ništa nije 100% sigurno i da ćemo svi ostati zdravi. A što se tiče natjecanja, očekujem da će Sebastian Szabo i Suzana Jakabos izboriti najmanje 2 finala i barem 1 medalju. Mađarskim reprezentativcima domaćin je plivački klub Kantrida. Velika stvar. Evo, naši plivači su sad u bazenu s njima. Razmjenjujemo mi treneri iskustva. Ovo je početak suradnje. To je trener koji po svijetu drži predavanja svim velikim savezima i trenerima. Tako da evo, već dogovaramo ono što je jako bitno reći, jako im se sviđa ovdje. I evo, oni s obzirom da su iz Mađarske govore da evo, bi se vrlo rado preselili kod nas. Plivači su prvi put u ovim krajevima i jedva čekaju razgledati Rijeku i Opatiju gdje su i smješteni. Samo smo prošetali par metara zato što smo preksinoć stigli, jučer smo trenirali cijel dan. Danas ili Rijeka, sutra ili Opatija, vidjet ćemo. Moramo da, prije nego što nastavimo za Dubrovnik, moramo da vidimo još. Mađarska reprezentacija sutra napušta Rijeku. Potom odlaze u Dubrovnik na međunarodno natjecanje Zlatni Orlando. Ponovno su u Hrvatskoj krajem lipnja na Zlatnom medvjedu u Zagrebu. Mi jako volimo Hrvatsku. Blizu nam je, ljudi su jako ljubazni, sve nam je predivno ovdje.